Kako bi rekli da hrvatski dizajn kotira na svjetskoj sceni? Pa rekao bi da kotira jako dobro. Ja sam se baš pribojavao kad smo kretali kako će biti doživljena prostorija iz Hrvatske na inozemnom tržištu. Međutim, nikada nije bio problem to što dolazimo iz Hrvatske. Uvijek se gledao dizajn i uvijek se gledala kvaliteta proizvoda. Uh-huh. Mi smo interesantni i to se sad vidjelo na reakcijama u Americi na zadnjem sajmu, gdje je, zaista su bile reakcije fantastične. Vi u prostoriji imate svoje dizajnere ili surađujete s vanjskim? Mi surađujemo s vanjskim dizajnerima, iako ih već smatramo prijateljima i članovima prostorije. To su vrhunski studiji u Hrvatskoj koje smo otkrili uz put učeći se od starta u prostoriji. Numen for Use, Studio Grupa, Neisako, Sanja i Neven Kovačić, Simon Morasi Piperčić i ostali, sad ne znam da li sam nekog zaboravio, ali isto tako surađujemo sa poznatim internacionalnim dizajnerima poput Benjamina Huberta, Alter de Sil Park studijom, Majke Harde, ima ih dosta i zaista su super. Uh-huh.